Uoči saborske rasprave o raspuštanju i raspisivanju novih izbora razgovaramo sa Bojanom Glavaševićem, nezavisnim saborskim zastupnikom u klubu stranke Možemo. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobro jutro. Je li se nešto bitno promijenilo nakon prosvjeda u subotu? Pa mislim da se stvar bitno mijenjala u zadnjih 6 mjeseci, definitivno. Mislim da je jedan od najvažnijih aksioma politike nešto što se pripisuje Haroldu Wilsonu, da je tjedan dana u politici vječnost, i to je živa istina. Ali ta promjena se nije dogodila samo na prosvjedu, nego se događa polako već neko vrijeme. Dakle, događa se to jedno ogromno nezadovoljstvo kod građana, i ono što se meni čini da je doista jasno je da postoji ogroman broj građana koji se, kada vidite one ankete, nalaze u rubrici neodlučni, za koje znamo da sigurno neće glasati za HDZ. To su građani koji žele promjenu. A najvjerojatnije će glasati za onu koaliciju ili onu političku opciju koja je, po njihovom mišljenju, koja će im najizglednije tu promjenu donijeti. U tom smislu, to je jedan argument za okupljanje, a drugi argument za okupljanje naravno leži u don'tu. Dakle, u vrlo jednostavnoj matematici i u onome što se naziva jednostavno okrupnjavanje glasova. Dakle, to, ja mislim da su argumenti tu dosta jasni, ali oni nisu nastali na prosvjedu, nego neki od njih su tu već neko vrijeme, a drugi su isto, ja mislim da su se iskristalizirali kroz zadnjih nekoliko mjeseci. Što pokazuju trendovi, ako postoje trendovi u hrvatskoj politici, barem na temu anketa ili istraživanja nekog predizbornog mišljenja birača u Hrvatskoj? S anketama uvijek treba biti izrazito oprezan. Ako možemo govoriti o trendovima, onda mislim da su oni nam pokazuju, ja bih rekao da nam oni pokazuju ovako, da je HDZ zreo za pad. Dakle, rejting HDZ-a trenutno, koliko god da je on prvi, dakle, oni jesu relativno najsnažnija politička opcija, ali rejting HDZ-a trenutno je na razini rejtinga Tomislava Karamarka 2015. godine ili Jadranke Kosor 2011. Dakle, mi govorimo o rejtingu koji, ja ne znam kad je zadnji put rejting HDZ-a pao ispod recimo 24-23%. To je, ali činjenica da se vrti oko 25 vrlo jasno govori da je to neki njihov recimo uvjetno minimum. S druge strane, ostale političke opcije, kada ih se zbroji, jasno pokazuju da ih ima više od HDZ-a. Dakle, nekakva većina protiv HDZ-a je tu moguća. Pitanje predizbornih suradnji i okrupnjavanja glasova je zapravo pitanje kako može izgledati nekakva suradnja, odnosno politički krajolik, kako može izgledati nakon izbora. Jer nije svejedno slagati većinu koja je komplicirana, uvjetno rečeno, jer je sastavljena od raznorodnih političkih opcija, sa različitim političkim prioritetima, sa različitim političkim habitusom ili načinom nekakve političke komunikacije. Ili imaš, recimo, jasniji scenarij u kojemu imaš ideološki sličnije političke opcije. Dakle, o čemu pričam? Govorim o tome da li ćemo imati nekakvu većinu protiv HDZ-a nakon idućih izbora koja će morati staviti fokus na parlamentarizam, a ne na izvršnu vlast, što osobno mislim da bi bilo vrlo zdravo za Hrvatsku, za našu za demokraciju jednostavno. Ili ćemo zadržati nekakav model koji je bliski ovome što imamo trenutno, jer bi većina nekakva mogla biti, uvjetno rečeno, možete li zamisliti manje raznobojna? Prvu manjinsku vladu u Hrvatskoj koja, dakle, ne bi imala jasnu parlamentarnu većinu, ali bi imala neformalnu podršku, primjerice jednu desnu vladu u kojoj bi HDZ imao manjinsku ulogu, ali ipak imao priliku sastaviti novu vladu? Ono što, mislim, ja svašta mogu zamisliti, ali ono što mislim da opozicija sada mora znati je da demokracija može funkcionirati na čitav niz načina, i da ako u nekim drugim zemljama, a skandinavske zemlje i njihove demokracije mislim da nam zaista mogu biti uzor, manjinske vlade su više pravilo nego iznimka. Doduše, to ima veze i s njihovim sustavom koji se zove negativni parlamentarizam, nećemo sad ulaziti u to, ali, dakle, mjesto i uloga Sabora u Hrvatskoj su drastično reducirani. Kada bi se uloga Sabora vratila na ono mjesto, na onu razinu na kojoj bi trebala biti, kada bismo zaista gradili parlamentarizam,
i ok, mi nismo možda navikli na to, navikli smo na velike političke blokove koji su ideološki konzistentni. Mislim, da li bi to zaista bila loša stvar za Hrvatsku? I u ostalom, nigdje ne piše da neka vlada da bi bila uspješna i da bi napravila dobre stvari mora trajati 4 godine. Dva pitanja oko suradnje su vrlo zanimljiva. Jedno je pitanje tog velikog lijevog liberalnog bloka. Je li on moguć? Ovako, ja sam nezavisan. Ja neću sigurno liderima i lidericama političkih opcija od centra lijevo govoriti kako da ili se postavljati u nekakvu, ono, u neku docirajuću ulogu da ja sad kažem vi biste trebali ovo. Ja imam svoje mišljenje. Na njega imam pravo. Koje je vaše mišljenje? Moje mišljenje je da bi bilo puno jednostavnije i bolje okrupniti glasove i izaći zajednički na izbore u ideološki sličnoj koaliciji, jer ti to onda garantira recimo lakše vladanje u nekakvoj perspektivi, veći broj mandata. To je moje mišljenje. Ja sam ga javno i rekao, ali u konačnici odgovornost je na onim političkim opcijama koje imaju rejtinge, koje imaju, koje se pokušavaju dogovoriti o zajedničkom izlasku na izbore ili ne. Tako da u tom smislu niti bih se ja stavio ulogu da Sandri Benčić i Tomislavu Tomaševiću govorim čujte zašto vi ne biste ipak izašli sa SDP-om, ili da recimo Peđi Grbinu govorim čuj trebaš ili ne trebaš prihvatiti točkastu koaliciju. Dakle, to je njihova odgovornost i naravno s obzirom na rasplet te situacije na izborima isto tako moraju biti svjesni da će se, ovisno o tome kakav taj rasplet bude, ta odgovornost od njih svih tražiti. Ona može biti pozitivna, dakle mogu biti uvjetno rečeno nagrađeni za svoje odluke ili mogu biti uvjetno rečeno kažnjeni, ali to je ono što se događa kad imaš političku stranku. Moja odgovornost kao pojedinca u politici, kao nezavisnog, je naprosto potpuno različita. Moja odgovornost je da predstavljam građane koji su me izabrali. Izabrali su me preferencijalno sa posljednjeg mjesta na listi i da to radimo odgovorno. Dakle, to je moja odgovornost u tom smislu puno manja i drugačija nego odgovornost političkih stranaka. Drugo veliko pitanje je može li lijevo-liberalna opcija surađivati sa strankama desnice kada je riječ o formiranju neke parlamentarne većine. Zvuči li vama uopće mogućim da neku novu parlamentarnu većinu čine stranke lijevo-liberalne opcije zajedno sa recimo Mostom ili Suverenistima? Ovisi koga pitate. Mene pitate pa ću vam ja reći da je za mene osobno temelj za bilo kakvu političku suradnju mora počivati na dvije stvari oko kojih se slažemo. Jedna je što je demokracija. Dakle, mi se moramo slagati oko nečega što se zove smjena vlasti, izbori koji su slobodni. Dakle, temelji demokracije nam moraju biti zajednički. Dakle, izbori se mogu gubiti ili se mogu dobivati, a ne da imate političke opcije poput HDZ-a, recimo, koji pokušava sve napraviti da na vlasti ostane i to sad već ulazi u neku sferu nedemokratskog. S druge strane je tu pitanje korupcije. Dakle, za mene, i to je moj koncept domoljublja ili patriotizma, ako hoćete, vi od ove zemlje ne možete krasti. Dakle, svatko tko krade od ove zemlje ju je izdao. Izdao je njezine temelje, izdao je svaku onu osobu koja je u Domovinskom ratu dala život ili ruku ili nogu ili se borila za to da Hrvatska bude slobodna i da bude demokratska zemlja, ju je izdao. Dakle, opet, HDZ po tom pitanju pada, imaju pravomoćnu presudu da su zločinačka organizacija. Dakle, ja nemam problema surađivati ako neko ima takav temelj. Dakle, ja se ne moram slagati po nizu drugih pitanja, ali ako poštuju ovo u iznimnim okolnostima, mislim da trenutno jesu iznimne okolnosti, zato što imamo 8 godina vladavine HDZ-a, toliko afera da ih više ne možemo prebrojati, od ove zemlje se krade nemilo i pokušava se spriječiti slobodna istraga i pravosudni sustav da takve ljude kazne. Dakle, hrvatska demokracija je ugrožena i ugrožavaju HDZ. U tom smislu svaka odgovorna politička opcija, po mom mišljenju, ne bi smjela odbiti bilo koju mogućnost koja skida HDZ s vlasti nakon idućih izbora. To je moje osobno mišljenje. Ponovo, nikome iz političkih stranaka neću reći što bi trebali i kako bi trebali, ali to je neko moje mišljenje. Tako da, vaše pitanje zapravo vodi do ovoga. Zašto? To je još jedan argument. Ako želiš imati većinu koja je jednostavnija za upravljanje i vođenje, to znači ona mora biti ideološki bliska.
onda ćeš gledati da okrupniš glasove koji su ti ideološki bliski. Ne mora to biti jedan kroz jedan. Ja mislim da, da je mnogo birača mobilizirano već da izađe na izbore, ali zovu se neodlučni, a neodlučni su zato što im nije jasno, transparentno koja politička opcija garantira promjenu. Dakle, ja mislim da je jako puno birača mobilizirano. Da, naravno, postoje neki koji se još mogu mobilizirati, ali mislim da je velika većina birača već mobilizirana i da im treba onda jasno pokazati što je garancija promjene na vlasti. Kako vidite reakcije koje su uslijedile iz HDZ-a nakon skupa za koji su mnogi pretpostavljali da bi mogao biti vrlo problematičan za opoziciju ako ne okupi dovoljan ili impresivan broj ljudi? Prije samih prosvjeda zapravo je to bilo prilično onako sa puno skepse, može li, hoće li se okupiti, zašto se izabrao Trg Svetog Marka, a ne glavni zagrebački trg koji bi pokazao tu neku masovnost okupljanja ljudi, ali iznenadili su možda reakcije nakon samog skupa koje su bile prilično žestoke. Skup je nazvan lijevom, radikalnom opozicijom koja je zapravo mahala zastavama na kojima nije bilo hrvatskih obilježja, propitivala se zapravo uopće opredijeljenost tih ljudi, a na kraju nazvao je to proruskim prosvjedom. Proruskim, dakle. Zašto su oslijedile takve reakcije? Zato što su u panici, zato što im se dogodilo da se okupilo mnogo više ljudi nego što su oni računali. Vidjeli su da je politička opozicija savršeno u stanju mobilizirati građane i naravno da su se uspaničarili. I oni isto rade ankete redovito. Njihove ankete također pokazuju trendove koji su okrenuti protiv njih i uhvatila ih je panika. Svaki put kad HDZ odlazi na desno, kad odlazi u nacionalističku retoriku, kad izmišlja neprijatelje unutarnje i vanjske, dakle, to je znak da su u panici. U posljednjih 8 godina, onaj famozni europejac Plenković, dakle, ta šminka se potpuno otopila, kao na Jokerovom licu ona sad izgleda. Dakle, on je sad puno sličniji Aleksandru Vučiću nego što je bio samome sebi prije 8 godina. To da on optužuje konzistentno svoju opoziciju da je proruska, oprostite, ali to je potpuna glupost. Dakle, stranka koja ima najsnažnije veze sa Rusijom, tradicionalno je upravo HDZ. Ajmo se sjetiti da je supruga jednog bivšeg predsjednika Hrvatske demokratske zajednice imala firmu koja se prijavila u Finskoj na natječaj za izgradnju nuklearne elektrane. Taj natječaj je poništen zbog sumnje i istraga je otvorena koju je vodio Olli Rehn zbog sumnje da iza stoji ruski kapital. Dakle, supruga bivšeg predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. A kada bi se pogledalo diljem Hrvatske kakva su vlasništva nad nekretninama, kakve su gdje, u kojim općinama, u kojim gradovima, mislim da bi tu mnogo toga bilo puno jasnije. Optužiti svoj, mislim, Plenkovićove optužbe da je opozicija proruska, mislim, nitko u njih ne vjeruje. A ovo u hrvatskom jeziku, znači, to je, mislim, on je zapravo trenutno po svojoj retorici jedna užasno loša i iskrivljena slika Franje Tuđmana u njegovom posljednjem periodu, onog zadnjem periodu života gdje je već bulaznio čovjek jer izmišljao je crvene vragove, zelene vragove, mislim, to je bila jedna retorika, ono, Bože me sačuvaj. A Plenković, koji nije u svojim kasnim 70-ima, koji nije dementan, koji nije bolestan, ima sada takvu retoriku. To je jasan znak panike. Dakle, taj čovjek nije dobro, HDZ je kadrovski iscrpljen, oni više nemaju ljude u koje Andrej Plenković može vjerovati. Dakle, vrijeme im je da odu sa vlasti. To je stranka koja više nema kapacitet za vladanje, nego to je stranka koja od Hrvatske može sad samo krasti i može samo raditi još više štete. Što očekujete od ove saborske rasprave i je li realno očekivati da bi odbacivanjem zahtjevom za raspuštanje sabora i izborima opozicija mogla odgovoriti novim prosvjedom? Je li to realno? Treba li nastaviti prosvjed? Ja mislim da treba apsolutno nastaviti prosvjedovati. Treba nastaviti prosvjedovati, treba nastaviti mobilizirati građane, treba građanima govoriti da je akcija, treba pritiskati Plenkovića da konačno nam kaže kad će više ići na izbore. To kukavičko kalkuliranje Plenkovićevo, to je takva sramota, to je tako susramlje gledati njega kako pod pritiskom novinarki i novinara koji mu svaki put postavljaju to pitanje, on bježi i sakriva se kao s ove presice neki dan. Dakle, gledajte,
Naravno da izbori mogu biti od sad pa do 9. mjeseca, ali dobra demokratska tradicija je bila uvijek da se kaže kada će to biti. Da se kaže kada će to biti, a ne da se kalkulira sa europskim izborima koji su 9.6. pa možda malo prije, pa možda malo poslije, a šta ćemo ako nam Milanović zezne pa stavi odmah nakon 30 dana ili šta ako nas zezne pa stavi na 60. Dakle, to je kukavički. Umjesto da kaže, mi ćemo raspuštati sabor tada, pa predsjednik neka odluči kad su izbori. Samo, to je taj kalkulant Plenković. To mi je još jedan pokazatelj koliko ih je zapravo strah trendova, koliko ih je zapravo strah gubitka izbora i koliko moraju kalkulirati s time. I koliko su ogrezli u nedemokratsko. Hvala vam na ovoj analizi razgovora. Naravno, pratit ćemo današnju raspravu i sve detalje uoči, a i nakon rasprave o raspuštanju sabora. Bio je ovo Bojan Glavašević, nezavisni zastupnik u klubu Možemo. Hvala vam što ste poznali. Hvala vam.